Hvala vam što pratite Vivat Akademiju, emisiju o razvoju znanosti i tehnologije. Makrobiotika dolazi od grčke riječi makro, što znači veliki, bio, život i znači dug život. Pojam je prvi sastavio Hufelan 1796. godine. Popularizirao je George Ošava i njegovi nasljednici Michio Kushi i njegova supruga Evelyn, koji su otvorili institut makrobiotike East-West, odnosno Istok-Zapad, u Bostonu 1978. Temelji makrobiotike nalaze se u principi Yin i Yanga, drevne istočnjačke filozofije koji spajanjem suprotnosti postiže se jedinstvo. Moj gost je makrobiotički savjetnik, gospodin Zdenko Pintarić. Dobro večer i dobrodošli. Hvala na pozivu. Evo, zahvaljujem. Dobra je i lijepa prilika da se malo pojasni makrobiotika. Mislim da je dosta nepoznato većini vaših i naših gledatelja, a u suštini je jednostavno. Kako to da ste vi postali, ja sam vas predstavio kao makrobiotičkog savjetnika? Da, već sam mislio da ćete reći makrobiotičar, to ne postoji naravno, jel? To ne postoji takav naziv ni zanimanje makrobiotičara. Dakle, pozvali ste me kao stručnjaka za makrobiotiku i hvala vam na tome, iako sam se ne osjećam dovoljno stručan još uvijek. Naime, promatrajući moje učitelje, još je veliki put predamnom i puno učenja. Ali dobro, u ovoj sredini mnogi me pozivaju da prenesem to znanje, da kažem na koji način promijeniti život, a da bude ugodno i da budemo ispunjeni tim životom. Tako da ovdje uistinu jesam stručnjak i to je lijepo. Nadam se da će ih uskoro biti jako puno. Što je zapravo, ovo su u uvodu bile rečenice koje se mogu naći na Wikipediji, ali po vama, onako da bude gledateljima posve jasno, što je za vas makrobiotika? Makrobiotika nema izumitelja, to ste vi lijepo rekli u uvodu. Onaj stil življenja koji se proteže tisućama godina već. U 5. stoljeću prije nove ere Hipokrat je već prakticirao i podučavao taj stil življenja u skladu s prirodom. Tada je već jasno uočeno da nije svejedno što jedemo. Da hrana može biti uistinu naš lijek. I u isto vrijeme u Kini se prakticirao, čak iz vremena Žutog cara još sežu zabilješke gdje on svojim učenicima govori o važnosti prehrane za prevenciju raznih bolesti. Leonardo da Vinci je bio dosta posvećen tom stilu življenja. Tako da, evo, pojavili su se neki ljudi u prošlom stoljeću koji su to sintetizirali. I meni se u biti jako sviđa definicija da je makrobiotika sinteza mudrosti i znanja. Spomenuti George Osava, koji je uistinu s puno ambicija krenuo u širenje makrobiotike po svijetu. I njegov učenik Michio Kushi koji je osnovao institut i taj institut i danas vrlo aktivno radi. Zašto institut? Pa vjerojatno zato da se u jednom prihvatljivoj formi prezentira institucijama i ljudima snaga makrobiotike u današnjem življenju. Da se pokaže kako hrana u biti uistinu djeluje na naš karakter, kako možemo i promijeniti karakter prehranom. Znači to je bio i vaš motiv zašto ste se počeli baviti makrobiotikom? 2002. godine to bilo i ja i sebe i danas smatram u biti poduzetnikom. Tada sam imao poduzeće s 15-ak zaposlenih, podružnicu u Zagrebu i tako jednog petka me nazvao jedan moj prijatelj, malo stariji od mene. I kaže, gdje ste? Kažem, ja u Zagrebu. Kaže, morate ostati u Zagrebu, danas u 9 sati dolazi, i on je upotrijebio tu riječ, živući Nikola Tesla, zato što je moja struka i područje djelovanja elektrotehnika, pa da mi dočara značenje tog čovjeka. Dakle, dolazi živući Nikola Tesla, zove se Michio Kushi i morate prisustvovati njegovom predavanju. Pa dobro, pomislih, to nije bila preporuka ili poziv, to je bila skoro naredba jednog prijatelja. Imao sam osjećaj, ako odbijem, uvrijedit će se na mene. I tako sam ja ostao na tom predavanju, 9 sati, bila je dvorana studentskog centra dupkom puna. I kada sam čuo suštinu makrobiotike, koje je značenje kuhinje, koje je značenje kuharice ili onoga tko kuha, za kvalitetu života, sreću i blagostanje,
prvo što sam napravio poslije tog predavanja, nazvao sam suprugu. Istim tim tonom, kako je meni ovaj prijatelj rekao, pozvao sam ju sutra u 5 sjedaj na Podravku i dođi u Zagreb. Naime, odmah je slijedio seminar od 2 dana gdje je Mičio osobno vodio taj seminar. Evo, tako je to započelo. Dakle, znatiželja, tražio sam rješenje na neke stvari. Stres je bio sve veći. Poduzeće ide onako kako ide, valovito. Ali nije bilo ono očekivano zadovoljstvo koje sam očekivao kad sam otvorio firmu. Kad to jednom bude, jel da, pa ću onda biti sretan i zadovoljan. I tada, evo, kad sam otkrio tu makrobiotiku, danas mogu reći koliko je to, dakle, 12-13 godina iza toga, da mi je to uistinu najveće otkriće u životu. Donijelo sreću. Pa da, u biti sreću je teško naravno definirati, ali ja sam danas zadovoljan čovjek. A spomenuli ste i blagostanje. Kako život i makrobiotika može pomoći da čovjek ostvari neko blagostanje? Budete zadovoljni s onim što imate. Evo, prvenstveno u tom smislu. 12-13 godina, to je polagano išlo. Nije se ništa događalo naglo i prva promjena koju smo uveli u svojoj svakodnevnici bila je da smo promijenili meso za ribu. Dakle, do tada se jednom tjedno u kući jela riba, sada se jednom tjedno jelo meso. Da li neki roštilj, piletina ili što god već. A riba je bila svakodnevno na meniju. I ta promjena je već pokazala svoje rezultate vrlo brzo. U općem stanju, kvaliteti sna, osjećanju, zdravstvenom i tako dalje. Iščitavajući retke, upoznavajući se kao laik sa makrobiotičkim postavkama, nekako vaši kolege primijevaju da oni ljudi koji, odnosno osobe koje često konzumiraju meso, kažu oni su agresivni. Što bi to značilo? Da. Zašto je to tako? Da, pa to je na tragu ovoga što sam malo prije spomenuo, hrana uistinu jednim dijelom definira naš karakter. Onaj genetski segment je neizbježan, njega nasljedimo, oduvijek su ljudi rekli isti ko otac, jel da? Nekad izgledom, a vrlo često i karakterom. Međutim, evo, navešću banalne primjere, da počnemo od banalnosti. Ako ugledate čovjeka koji pije alkohol navečer, negdje na nekom skupu, zasigurno će njegov karakter i njegova narav biti drugačija u 8 navečer, ako je to počelo, nego u 10, nakon 5, 6, 8 piva ili već čega god. Dakle, alkohol, moramo reći, to je isto hrana. Sve što unosimo u sebe, što definira naš organizam, to je hrana. I to je najočitiji primjer promjene karaktera. Međutim, isto to se događa s konzumacijom šećera, sokova, velike količina šećera, ali je proces malo sporiji. Možemo očekivati nakon mjesec dana, nakon 2, ovisi o količini šećera koja se konzumira, da ta osoba postane prema van možda isključiva, postane agresivna više, prema unutra možda ima svoje depresivne epizode. Uglavnom, bitne promjene se događaju u karakteru te osobe. A što je s mesom? Pa da, meso, to famozno meso, jel da, toliko smo na njega navikli i mnogim našim i mojim poznanicima je čak smisao života. Znate, ja moram sad napraviti jednu usporedbu. Kada kažete pušaču, pa zašto pušiš, ostavi tu cigaretu, vrlo često se može čuti, pa šta mi onda znači život kad mi je to jedino zadovoljstvo, ta cigareta i ta kava. A kada kažete prosječnom Slavoncu, pa daj ostavi taj kulen ili smanji to meso, pa daj, kako ću onda, pa za čega, kako će to biti veselje, kako će biti slavlje bez mesa. Ako ste ne pušač, onda znate da onaj pušač nema pravo i da se bez cigarete može. A ja mogu bez mesa. Ali ipak kada me ljudi pitaju, ovako kada često razgovaramo naravno o prehrani i onda kažu, a što ti jedeš? Moj odgovor je uvijek isti, pa ja jedem sve. I stvarno jedem sve. Ali sam meso stavio u svoje okvire. Dakle, poješću ga nekada, poješću ga ako to zahtjeva situacija društvena, neki događaj, ali neću ga forsirati u svojoj prehrani. Prehrana, kada pričamo o makrobiotici, bazirana je na cjelovitim žitaricama, mahunarkama, povrću, algama. I, dakle,
ostalim biljkama, da sad ne spominjam gljive, bundeve i tako dalje. A sigurno da treba razumijevati i pripremu te hrane makrobiotičke. Da. To ne može se samo tako olako shvatiti. To je istina, tako je. I na koji način onda? Dakle, mnogi ljudi su uložili i truda i vremena da u proučavanje, spomenuli smo i Kušijev institut i puno drugih stručnih ljudi po svijetu koji su proučavali utjecaj hrane obzirom na kuhanje. Sve je važno. Hrana, određena hrana treba biti dugo kuhana, neka hrana treba biti kratko kuhana. Često spominjano zeleno, lisnato zeleno, koje uistinu dugim kuhanjem gubi onu suštinu. U klorofil se razlaže, gubimo onaj magnezij koji nam je toliko važan u klorofilu. Dakle, lisnato zeleno se treba kuhati kratko. Ako kuhamo kelj, pa nemojmo ga uništiti kuhanjem, jel da? Nema više koristi od njega. Kuhanje je jedna vještina koju danas domaćice moraju učiti. Da. Koliko god je to, odnosno domaćini, jel? Kad danas to uistinu više teško je svesti pod žensko ili pod muško ko kuha. Obično se gleda i uči od onih koji su prije nas bili. Znači, obično domaćica od svojih bližnjih rođaka, majke i tako dalje. U međuvremenu imate jednog savjetnika. To su mnogobrojne reklame televizijske koje vam kažu pa zašto se mučite, evo sve je ovdje. Vidimo te kulinarske šovove, smo na svim televizijama. Da, istina, to je danas popularno, ali malo ljudi se odluči biti u kuhinji sat, dva vremena taj dan. Gledat će da to bude što kraće. Pa možda nekako meso baciti na tavu, ispeći neke krompiriće i evo ga, salatica, obrok je gotov. A kakav obrok? Dakle, u makrobiotici se često govori o cjelovitom obroku. Tako da makrobiotički obrok obavezno sadrži od 30 do 60% žitarica. Ovisi o našim potrebama, ovisi o sezoni, o godišnjem dobu. Mahunarke, korijenasto povrće, lisnato zeleno povrće, alge, juha naravno prije toga. To možemo nazvati cjelovitim obrokom. Jer tim obrokom ćemo nahraniti cijelo tijelo. Nećemo samo zasjetiti želudac i ustati se od stola i reći evo sad sam se najeo. I što onda najčešće bude spavanje odmah iza toga. Jer odmah smo i bolesni poslije tog jela. Ajde da vidimo da li možete meni pomoći. Da. Ja sam primijetio da tijekom serijala ovog koji vodim emisije Vivat Akademija imam određenih problema sa disanjem tijekom emisije. Da. Zašto i kako tu disanje utječe na vođenje emisije i što bi ja trebao učiniti da bolje dišem i da onda bolje se i razvijam kroz ovaj vid televizijskog djelovanja? To ste dobro spomenuli. Disanje je uistinu važna naša svakodnevna aktivnost. Da. Često puta je nismo uopće svjesni. Ona uistinu pripada onom automatskom načinu rada organizma. Međutim, današnji čovjek, globalno gledajući, uistinu ne diše da bi živio, nego diše da bi preživio. Diše kratko i brzo. Disanje se može učiti, disanje se može trenirati i disanje može onda postati naša navika. Evo, to je moj savjet i za vas. Znači, vježbati disanje, osvijestiti ga. Prvo ga osvijestiti, biti svjestan svog disanja. Većina ljudi toga nije svjestan, kao kucanja srca. A što ću ja sad razmišljati o srcu? Pa srce radi, razmišljaju ja o tom ili ne. Međutim, disanje je nešto drugo. Na disanje mi možemo utjecati. Disanje možemo bitno popraviti općenito svoju formu, zdravstveno stanje čak. A evo, ovo ste lijepo spomenuli, u nekoj aktivnosti primijetili ste da se disanje pokvari. Evo, to je već veliki korak naprijed. Dakle, uočili ste, osvijestili ste taj događaj i sad ga treba popraviti. Pripremajući se za emisiju, sreli smo jednog zajedničkog kolegu koji je po njegovom sudu, a to ćete vi procijeniti, pretil. I pitao vas je za savjet. Koji inače savjet dajete onima koji su sa prekomjernom težinom? Da, dakle, generalno govoreći, promijenite stil življenja. Ljudi to često ne prihvaćaju. Nemoj mi sad sve dirati, sve moje ljubavi, daj reci mi kratko i jasno, na to smo navikli. Daj mi recept da smršavim. To su te famozne dijete, koje su jedno jako opasne za naše zdravlje. Ali ipak, evo, takvim... Tamo na televiziji vidimo, piše, viče reklama, čang, šlang, pa uzmi ove tablete, pa one tablete. Opasno je to na prvu prihvaćati. Odnosno, nekad zna biti bez veze bacanje novaca. Možda nije štetno, ali smo potrošili novce bez razloga.
Moj prvi savjet je takvim prijateljima i poznanicima koji pitaju, evo, ali ja stvarno želim debljinu smanjiti. Počni žvakati. Žvakanje je katastrofalno danas kod ljudi. Većinu tih rafiniranih namirnica u biti ne možemo žvakati. Pokušajte prožvakati jedno pecivo od bijelog brašna. To je nemoguće, to se nešto stvara u neke kuglice i to se proguta tako i onda stvara rusvaj u probavi. Dakle, žvakanje. Disanje za vrijeme žvakanja. Ako polagano jedemo, ako svaki taj zalogaj prožvaćemo 50 puta, prije ćemo se zasititi. Nećemo se prejesti. Od prejedanja dolazi debljina vrlo često. Odnosno, kad progutamo komade hrane, jel da, i onda kasnije, ne znam, nastaje cijele traume u organizmu, inzulin se luči i tako dalje. Često puta se debljamo od vlastitog inzulina. Također, hrana i objed moramo vratiti na ono mjesto koje mu pripada u našem životu. To mora biti jedan mali ritual. Moramo osvijestiti i taj objed. Pa zašto nismo na kraju krajeva zahvalni što jedemo? To je danas postalo normalno da jedemo. Uopće nije normalno. Milijuni, da ne kažem možda milijarde ljudi ne jedu svaki dan. Gladuju, da. Gladuju. A mi to radimo automatski. I bacamo hranu. Bacamo hranu, ne gledamo ni što jedemo, samo neka je ukusno i neka je količinski dovoljno i tako dalje. Evo, to su sve u biti preporuke za mršavljenje. Osvijestimo disanje, osvijestimo hranu, osvijestimo jedenje. Žvačimo polako, uzmimo si vremena za objed. Ne prihvaćam te nekakve objašnjenja, ja nemam vremena. Pa zamislite kakav je to nonsens reći ja nemam vremena jesti. Pa za čega onda imaš vremena? Mi moramo imati vremena za jedan kratki marketinški blok. Vraćamo se odmah nakon 90 sekundi. Hvala što pratite Vivat Akademiju. Moj gost je makrobiotički savjetnik, gospodin Zdenko Pintarić. Gospodine Pintarić, možemo se još malo zadržati vezano za prehranu koja je ustaljena. Kako zapravo vi gledate na sve ono što mi unosimo, većina nas, tijekom dana? Da, prehrana se u zadnje vrijeme uistinu, u zadnjih, ajmo reći 100 godina, 50, kako god, jel da, jako se modificirala. I dalje se modificira. 1950. Od 1950. do 2000. broj stanovnika planete se uduplao. Znate li za koliko se povećao proizvodnja mesa ili potrošnja mesa? 5 puta. Dakle, tu vidimo već neku nelogičnost. Potrošnja mlijeka i mliječnih proizvoda rapidno raste. I sad ako uz ta dva grafikona stavimo grafikone o porastu raznih bolesti, moći ćemo sami neke zaključke povući. To je dakle suvremena prehrana, to je prehrana, ajmo reći, zapadne civilizacije. Dobro. Što bi recimo trebalo preporučiti onda ljudima koji ovo gledaju? Posebno, rekli ste da biste se obratili majkama. Da, majke su važne zato što
su autoritet za djecu, majke i buduće majke. Dakle, one hrane svoje dijete prije nego se rodi. Toga moraju biti svjesne. Danas je šećer jako zastupljen u prehrani djece. Istovremeno se često puta žalimo kako su djeca nemirna, kako djeca gube koncentraciju, kako prihvaćaju, ne znam, kratka zadovoljstva, video igrica, pa onda ovo, pa ono, ne znam ni samo što bi htjelo. A cijelo vrijeme su kraj njega neki slatkiši. Tu je čokoladica, tu su bomboni ili već što drugo. Dakle, moramo preuzeti kontrolu nad tim šećerom, jer ako ostavimo šećer djeci, stvara se ovisnost o šećeru. Ta ovisnost često kasnije prelazi u ovisnost o alkoholu i da ne kažemo kasnije i droge i tako dalje. Dakle, dijete, kasnije mladić, oni traže jače stimulanse. Šećer je vrlo jak stimulans. Onda kasnije više nije dovoljan pa ide alkohol. Djetetu ne treba, inače vrijedi pravilo djetetu ništa na silu nametati. Isto tako mu ne treba na silu uzimati šećer, jer će ono stalno željeti taj šećer i onda nismo ništa napravili. Jel? Onda imamo nezadovoljno dijete koje će s nama ratovati. Treba upotrijebiti ono što imamo, to je mudrost. Dakle, moramo biti mudriji i pametniji od tog djeteta i to napraviti kroz jedan proces. S djetetom razgovarati, uputiti dijete što je dobro, što nije dobro. Ja sam to radio već s kćerkom od 4-5 godina. Čitali smo zajedno knjige i dijete je s time odrastalo. Evo, to je dakle ta odgovornost majki i odgovornost nas za buduće naraštaje. Stvorit ćemo uistinu kvalitetnije učenike, studente, jednog dana kvalificirane ljude koji ne budu ovisni o ničemu. Odnosno, čovjek je po definiciji već ovisan, jel, puno stvari koje moramo. Ali neka to onda budu u ovisnosti koje neće remetiti naše sposobnosti. Zatim, također u našoj prehrani je dosta zastupljeno danas mlijeko i mliječni proizvodi. Uistinu vrijedi mišljenje da je mlijeko zdravo, ali odmah se možemo upitati, ako je mlijeko zdravo, a toliko ga se više troši nego prije par desetaka godina, onda bi trebali biti sve zdraviji. Nije tako. Dakle, mlijeko i mliječni proizvodi generalno štete našem zdravlju i ako, onda malo i to organskog mlijeka. Nikako mlijeko koje... Nekako iz ovog svega što ste do sad govorili, treba i biti umjeren u svemu. Naravno. I tu bi trebalo spomenuti još, osim tog mlijeka, dosta ljudi, pa i kod mene, naravno u mojem domaćinstvu, se koristi jaja. Što je s jajima? Da, pa... Kokošja jaja. Vidite, makrobiotika uistinu uči od prirode i stalno se sinhronizira s prirodom. Ako pogledamo mlijeko, ono je idealna hrana za telat. Jaje ima svoju namjenu u prirodi. Dakle, ono što u našoj prehrani maksimalno će dati svoj doprinos, to su biljke. Kako je čovjek najrazvijeniji u evolucijskom lancu životinja, tako je žitarica recimo najrazvijenija u biljkama. I zato čovjeku pripada žitarica i tako dalje. Jaja, evo, neka ostane na ovome, ponekad i malo. Ne trebaju biti dio svakodnevne prehrane. Naime, važno je reći ovo, u makrobiotici nije ništa zabranjeno. To su zablude kada ljudi pomisle makrobiotika je neka zelenjava i alge i sjemenke i tako dalje. Ne, makrobiotika je uistinu način promišljanja života. Nema zabrana, ali ima promjena. I te promjene možemo uvoditi koliko želimo. Makrobiotika će nam biti vodič, makrobiotika će nas obrazovati. Mi u Hrvatskoj imamo akademiju koja bi mogla biti osnova svim ostalim akademijama i učilištima, a zove se Akademija življenja. I Hrvatska je uistinu po tome posebna, jer imamo u Hrvatskoj stručnjake koji su svjetski priznati stručnjaci makrobiotike. Dakle, imamo gdje učiti, imamo izvor znanja. Potrebno je samo malo volje. A u Osijeku ima li podružnica akademije? Nema. To, pa mislim, Zagrebačka je za sada dovoljna, ljudi... Za neko koje je teško otići, možda? Ne, tamo je to dobro organizirano. Mislite li da nema potrebe za podružnicu u Osijeku? Uglavnom... Ili u Splitu, Rijeci i tako dalje? Dobro, kad bi bila potreba, sigurno bi se nešto organiziralo, ali za sada još nema. Recimo, ajmo sada razlučiti još jednu stvar vrlo bitnu, pogotovo zbog ove emisije i gledatelja koji su navikli na
razgovor o postulatima znanosti, tehnologije i obrazovanja. Kada konvencionalnu medicinu gledamo, sa vašeg aspekta, kada čovjek sve što traži je konvencionalna medicina, ako ona više ne može pomoći, jel onda treba makrobiotika ili makrobiotika treba u svakom danu i od početka? Teško je to tako definirati. Naime, moja preporuka je uvijek onima koji pitaju ili onima koji su u potrebi. Nemojte biti objekt. Budite subjekt. Aktivno promišljajte svoj život, aktivno promišljajte svoje zdravstveno stanje. Pričajte i s liječnikom. Nije zabranjeno. Upitati liječnika zašto ovo, kako je nastala ta bolest, kako mogu riješiti uzrok. Često puta medicina zna djelovati simptomatski. A što, makneš mi simptom, ostaje uzrok. Ponovit će se sve. Makrobiotika sa svojim gledanjem uistinu će nam proširiti vidike. Medicinu kao znanost ćemo koristiti kada nam je uistinu potrebna. Možda ćemo se posavjetovati s liječnikom. Sve više liječnika koje zanima makrobiotika. Na seminarima sam upoznao više od 10-ak liječnika. Dakle, to su ljudi koji su željni proširiti svoja znanja i poglede. I zašto ne? U suštini nije u kontradikciji jedno s drugim, iako ima jednu zajedničku točku, a to je, kako smo rekli u početku, Hipokrat. Hipokrat je spomenuo makrobios, definirao taj izraz. Rekao je neka ti hrana bude lijek i lijek hrana i znamo da medicina ima zakletvu Hipokratovu i to nam je jedina zajednička točka. Sve ostalo je potpuno različito. Evo, to bi bilo to što se tiče medicine. Liječnici su liječnici, oni rade svoj posao, a mi smo pozvani preko makrobiotike, svako može sam sebe uključiti, biti vlastiti istraživač, istraživati svoje zdravlje, istraživati promjene koje dolaze. Evo, jučer sam ovako radio, kako se osjećam danas, sutra ovako i tako dalje. Sigurno da je makrobiotičkom načinu življenja znakovito internet. Internet kao prozor jedan u svijet koji se ubrzano raste, razvija i sad je dio naše svakodnevice. Mogu li ondje gledatelji pronaći nešto što vi sad govorite i obrazovati se putem interneta? Tako je, to ste dobro spomenuli. Dakle, informacije su danas uistinu dostupne i važno je danas znati što tražite. Jer ako ne znate što tražite, onda nastane kaos u glavi. Puno je makrobiotičkih sajtova na internetu, puno je tekstova o makrobiotici i stvarno čovjek može dobiti neke osnove. Ali preporučujem svima koji se zainteresiraju za promjene po načelima makrobiotike, mora se potražiti kvalitetno sistematsko tumačenje i predavanje makrobiotike. Dakle, to su seminari, to su jednodnevna predavanja. Na taj način će čovjek dobiti pravi uvid u makrobiotiku. Ovako, pretraživanjem po internetu neće se dobiti cijelina. Ja sam imao slučajeve, recimo, sa ljudima koji stvarno ima intelektualne sposobnosti, koji, kada sam došao kod njega kući, on meni stavi 3 knjige. To su ključne knjige u kojima je sve objašnjeno. I kaže, evo, ja sam ovo sve pročitao, ali ja tu ne vidim nikakve koristi. A to su meni knjige u kojima je sadržana cijela mudrost makrobiotike. I o čemu se radi? Čovjek je uistinu mehanički pročitao te knjige. Ali ja sam se osjećao sposobnim tek nakon 3-4 godine seminara, slušanja i prakticiranja i iskustava i spoznaja, osjećao sam se sposobnim čitati knjige i učiti iz knjiga. Knjige se mogu nabaviti u bilo kojoj knjižari u gradu Osijeku, pa tako i u sveučilišnoj gradskoj knjižnici. Vjerojatno, da. Gdje se vas može naći kao savjetnika, ukoliko neko od gledatelja sada poželi s vama porazgovarati i promijeniti svoj način života, gdje se vas može pronaći? Pa evo, za sada putem maila. Ja sam prije 3 godine osnovao udrugu, jer tako, sjedio sam u jednom kafiću na terasi, putem mobilnog telefona pročitam naslov Osijek je najdepresivniji grad. Jer to me toliko potaklo da živim u gradu gdje ja znam kako riješiti depresiju, a istovremeno moji sugrađani, ne ulazim u to da li je naslov, da li je to bilo točno ili nije, kasnije je bilo osporavanja, ali je naslov bio napisan i tako, to me potaklo da osnujem udrugu. Ta udruga djeluje, ali nema nekakvih velikih aktivnosti, tako evo, putem e-maila mogu ostvariti kontakt s bilo kime. Mail je, slobodno recite. zdenko.pintorić@gmail.com. Koja je osnovna razlika između vegetarijanstva i makrobiotike?
Odlično pitanje, da. To se često miješa. Vegetarijanstvo je potaknuto etičkim razlozima. Dakle, ljudi postaju vegetarijanci zato što ne žele da netko u njihovo ime ubija životinje. Što je u redu, ako je to njihov stav. Danas je vrlo rašireno to, mislim da se lakto vegetarijanstvo zove, dakle to su ljudi koji ne jedu meso, ali jedu sve proizvode od mlijeka, sireve, povrće i tako dalje. Makrobiotika je isključivo vezana za razvoj i kvalitetu življenja čovjeka. Dakle, u skladu s prirodom, u skladu s našom vanjskom prirodom, ali našom unutarnjom prirodom. Da, nema smisla trpati u sebe namirnice koje naš organizam ne može proraditi. Iako su u nama sadržani protokoli stari milijunima godina, ali nekakve aditive, umjetne boje ili ne znam nema što, jednostavno ne možemo proraditi. Tu je makrobiotika. Dakle, makrobiotika će nas podučiti kako poboljšati kvalitetu svog življenja. Ajmo ovako gledajući, na jednom klasičnom primjeru pojasniti, možda na vašem primjeru. Od ustajanja do ponovnog navečer spavanja. Kako provesti jedan dan da bi bili, onako što bi se reklo, vitalni? Da. Da. Već priča počinje u biti u trenutku kada odlazimo na počinak. Dobro. Danas je uobičajeno da se na počinak ide, ne znam da li znate, to je moja spoznaja i iskustvo, od 1 do 2 sata u noći. Da, ili nakon nove emisije. Do tada je, ili nakon nove emisije, da. Dakle, treba otići na počinak u razumno vrijeme. Razumno vrijeme je 11 navečer. Da. Ako odemo 11 navečer na počinak, ujutro oko 6 ćemo se probuditi. To je vrijeme u biti kada cijela priroda se budi. Pa to ne treba nikom posebno objašnjavati da je posebna energija vani. U toj energiji možemo besplatno participirati ako smo budni. Ako spavamo, propustimo taj divan dio dana. Dakle, ustati u svitanje ili neposredno nakon svitanja. Dan započeti s mirom. Ne dozvoliti telefonu, televizoru, radiju ili nečemu da nam odvlači pažnju. Osvijestiti taj dan. Ja znam reći, pa svaki dan je u biti jedan mali život. Ako ne znamo uživati u tom malom životu, kako očekujemo uživanje u velikom životu? Što očekujemo onda od velikog života? Dakle, napraviti si čaj, popiti taj čaj u miru ili s nekim. Preporučujem napraviti tjelovježbu svako jutro. Te tjelovježbe nisu zahtjevne, traju od 15 do 20 minuta, mogu trajati sat vremena, ali 15 do 20 minuta je dovoljno. Nakon tjelovježbi pravimo doručak. Doručak treba biti kašasti, jer jutro je. Nema prostora za tvrdu hranu, pečenu hranu, suhomesnate proizvode, jaja ili slično. Dakle, doručak treba biti kašasti. Da želudac se isto ugodno probudi. I nakon tog takvog postupka prošlo je otprilike sat i po vremena, sat do sat i po. Spremni smo za početak dana. Naravno, ako doručak nije Bog zna kako kalorijski snažan, možda ogladnimo oko 10 sati. Ali dobro, uzet ćemo neke orašaste plodove, sjemenke suncokreta za užinu i proći će dan. Ručak od slučaja do slučaja različito je kod ljudi. Svako će naći neki svoj način da si nađe vrijeme za ručak, ali treba u svakom slučaju promišljati što ću jesti za ručak. Pa neće s tim ručkom završiti moj današnji dan. Ja poslije tog ručka trebam biti dalje aktivan. Dakle, ručak ćemo pojesti polako, dobro žvakati, disati, pogledati što jedemo, ne pretrpavati se količinama. I onda vitalno nastaviti dalje dan. Večerati svakako treba. Mislim da to nije baš zdravo ne večerati zato da bi se smršavilo. Jer iscrpljivanjem organizma ne želimo smršaviti, želimo smršaviti na zdravi način. Večerati barem 3 sata prije jela. Večera može isto biti jedan cjeloviti obrok, kako sam ga malo prije opisao. I onda tih 3 sata do počinka možemo gledati televiziju ako je emisija dobra na rasporedu, ali dobro je pročitati knjigu, dobro je malo rezimirati dan, što se događalo taj dan, kako sam postupao, što sam jeo, gdje mogu još popraviti svoju svakodnevnicu. I evo, to bi bilo onako ukratko sada, ali
može se o tome pričati još. A mi ćemo imati naravno prilike pričati i još o ovome. Naši gledatelji će imati priliku također se i putem interneta obrazovati o ovoj temi. Hvala vam lijepo na gostovanju. Svako dobro vama i vašoj obitelji. Hvala i vama. Evo, cijenjeni gledatelji, čuli ste što kaže gospodin Pintarić, makrobiotički savjetnik. Prosurfajte, pogledajte, ako ne znate što je makrobiotika, promijenite svoj način života, promijenite svoj kut gledanja. Hvala vam što pratite Vivat Akademiju, reprizno nedjelja 18:30 i Vimeo account Osijek danas. Slobodno ukucajte, ondje su vam sve emisije. Hvala na pozornosti, ugodna i laka noć.